20 istraženih špilja jama, imamo dva izuzetno duboka speleološka objekta s tim da su u ovoj zadnjoj studiji od Kudeca, oni jednostavno prešućeni. Znači on kaže, istražili smo, speleolozi su istražili 10 jama špilja, ali nigdje ne spominje ove dvije koje su daleko najdublje i koje su čak za područje Srednje Dalmacije izuzetno duboke. Znači imamo sad prvu jamu, najdublju, prva jama kod Varšinovce, ona je vrlo blizu tog centra za gospodarenje, ako si tako je radio, vrlo blizu, ona je duboka 178 metara, hidrogeolozi nisu mogli vjerovati svojim očima kad smo mi prezentirali rezultate, do tada se baratalo, znači prvi podatak je bio da uopće nema javnih špilja, a drugi podatak je da ima svega 10-ak i da su maksimalna dubina 40-50 metara. Znači ovo je jedna kaskadna jama sa vrlo bogato zasigana i na kraju ima jedno malo terminalno sifonsko jezerce gdje se skupljaju vode cijednice, naravno ovdje speleolozi dalje ne mogu doći, ali to ne znači da ova voda sad ovdje stoji. Ova voda vjerojatno ide prema Šibenskoj županiji, odnosno tu je neke vodobjelice u podzemlju i to ne znamo, zato smo im predlagali da se u jedno od ove dvije jame ubaci boja, taj naš plan nije prihvaćen. Te jame inače lokalno stanovništvo služe kao i deponij za razne bombe, municiju, smetlište, tako iako jame je jedno od najljepših, predugo koristimo, ovo je jedno od možda najljepših nakupina stalagmita, danas života, evo točno u sredini je i jedna mala vode gdje sam ja uzeo nekakve uzorke u tim uzorcima je bila jedna nova vrsta za znanost, podzemnog malo Dačića, veličine 6 mm, 2015. godine nas 4 autora, po autora smo to Kračića opisali u znanstvenoj literaturi i na moj zagovor Kračić je dobro ime i pravi se zagovor, po zagovoru gdje se ta špilja nalazi. Znači, radi se o endemičnoj vrsti, ona je u vrlo značajnom svjetskom časopisu Zootax. Druga jama, pa još tu, koja je nas ostavila ugodno iznenađena, to je jama Dorubin po Kalašnim dugim njimama, ona je isto relativno tu blizu, to je sve u par kilometara od zračne crte. Slijedi ulazna okolnica, negdje iz vrlo strgih i uskih kanala, koji se na dubini negdje oko 150 metara završavaju ogromnu plafone, ogromne dvorane, ta dvorana negdje 50 puta 80 metara, moglo bi stati cijeli splitski stadion. I od te dvorane u zimskom periodu, odnosno u kišnom razdoblju, teče vjerojatno podzemna, čak ne možda podzemni potok, nego podzemna rijeka. Mi smo vidjeli da se tu voda digne po 10-15 metara, međutim niko nije uopće pokazao interes da se ta špilja osjeti, odnosno istraži u tom kišnom razdoblju. Ogromni stalagmiti su, ovdje je stalagmit, jedan ogromni, on visok nekdo 8 metara, što je možda 5-6 metara. Isto tako, značajni veliki stalagmiti, znači to je jedna špilja koja je jedan speleološki objekt, izuzetne geološke starosti, ko zna koliko, i na izlazu, kada smo se vraćali nazad, ovdje je jedan zanimljiv mali detalj, to je jedan morski konjic je ostao pod samim ulazom, vjerojatno rad vode, mi smo uzeli kao zaštitni znak za ovaj speleološki objekt. Znači, da samo još jednom ponovim, mi smo neovisno istražili nekde oko 26-27 speleoloških objekata. Sve jame i špilje smo zabilježili u smislu GPS podataka, niti jedno od ovih špilja i niti jedan speleološki objekt nije topografski snimljen, ni do dana današnjeg. Ni županija, ni nitko drugi nije pokazao interes da se to napravi, a to znači da mi ne znamo gdje se te špilje u prostoru pružaju. To je jedna stvar. Po zakonu se trebala napraviti studija, u toj studiju utjecaja okoliša, trebalo se napraviti biospeleološku studiju. To oni do dana današnjeg isto tako nije napravljeno. Mi ne znamo šta u tim speleološkim objektima, odnosno u tom dijelu Lečačkog podzemlja uopće šta živi. Znači mi nemamo niti nulto stanje. Zašto to nije napravljeno? Vjerojatno zato što je netko smatrao da to nije potrebno, da se to počelo raditi, onda se rekao da će biti centralni njihovog uređenja. Međutim, situacija je sljedeća. Nije izrađena laborat speleološkog objekta,
kažem, kolega Kuk je rekao u ovu i tako se to i napravilo. Mi smo predlagali druge dvije Hrvatskim vodama, Hrvatske vode nisu imali ništa protiv toga, međutim, to je Kuk bio odgovoran i situacija je tako kako je, i današnji ta boja se nije nigdje pojavila. Bi se pojavila da smo ubacili našu javnu, teško je to kasno. Takva je situacija, vrlo loša, po meni ruši sam elaborat, jer jednostavno ti osnovne stvari koje su po zakonu trebali biti napravljene, ni do dana današnji nisu napravljene. Hvala lijepo. Neka meni bude dopušteno pozdraviti gospodu generale, saborske zastupnike i sve nazočne, također u ime doktora Ive Šimonovića, profesora emeritus Ekonomskog fakulteta u Splitu, koji nije mogao nazočiti iz zdravstvenih razloga, ali šaljem svima pozdrav, a mene je zamolio da pročitam kratki sažetak onoga što bi nam ovdje govorio. Ja ću to pročitati neposredno nakon kratkog filma koji će biti prikazan. Prije toga bih želio reći da smo mi suočeni u Hrvatskoj sa vodenim množinom jednako tako vodenih ekoloških problema koji duboko zadiru u nacionalne interese ne samo sadašnje, nego napose budućih generacija. To je izvanredno ozbiljna situacija, ni iz daleka ozbiljno vrednovana. To je ogromni problem. Mi ovdje nećemo moći puno, ja sam spreman ovdje govoriti o nekoliko krucijalnih problema Hrvatskog danas, međutim, bojim se da vrijeme neće dopustiti, tako da ćemo ići redom, to jest pitanje voda. Posljednički to pitanje danas je i ogromni resurs, neusporedivi resurs pitke vode jezero Peruća. Mi ćemo o tom problemu morati govoriti, a što ćemo poslije moći još odredit će vrijeme, nažalost, protiv vremena ne možemo. Dakle, ja ću zamoliti za strpljenje, da bismo se mogli koncentrirati ozbiljno na barem jedan problem, a onda u nekoj sljedećoj prilici ja sam uvijek na raspolaganju i uvijek ću se rado odazvati, a vjerujem isto tako i kolega Cvitović. Nastavit ćemo, ja bih rekao, ovu žalostnu pripovijest, ali u nadi da bi se ipak nešto moglo pokrenuti napad. Hvala svima za dolazak, hvala gospodinu generalnom profesoru. Ja ću sad zamoliti kolegu Cvitovića da pusti film, a onda ću pročitati sažetak interventa kolege Šimunovića, pa ćemo mi prijeći na Peruć. Hvala.
Dakle, poruka kolege Ivana Šimunovića, vas, poštovane dame i gospodo, neosporno da mnogi od vas glas obrane Cetine slušate po prvi put. Međutim, borba za očuvanje Cetine datira još od vremena kada je počela izgradnja Peručkog jezera. Cijeli tok izgradnja Peručkog jezera, 3 hidrocentrala i sustava voda od Livanjskog polja do Jadra i izvorišta podno Dinari bio je budno praćen i kontroliran ponajviše što je već tada Cetina postala izvor pitke vode za širu gravitaciju srednje Dalmacije. Od tada pa do danas dogodile su se brojne promjene u sustavu voda Cetinskog sliva, a broj korisnika tih voda izražen brojem stanovnika danas je preko milijuna. Međutim, nikada nismo doživjeli takav bezobzirni atak na kvalitetu voda Cetinskog sustava kao danas, kada te vode pretpostavljamo stanovništvu ove regije koje čine gradovi i naselja priobalja, Zagorja i našeg srednje dalmatinskog arhipelaga. Ako se dogodi najavljena izgradnja termoelektrane na plin, tada će se za cijelo pospješiti iseljavanje tog stanovništva. Upozoravam da su prostorni planovi ustanovili da u prosjeku hrvatsko priobalje ima oko 25% korisnog prostora koji čine zaravljeni prostori i otvorene riječne mjesečne vode. I da je taj ukupni prirodni resurs sve na čemu se gradi razvoj priobalnog prostora. Što znači da su vode i prostor ne samo priobalno, već i nacionalno bogatstvo koje se kroz nekoliko čudnih i nerazumljivih valorizacija pretežito političkog karaktera nastojalo obezvrijediti u korist nekih individualnih interesa. Podsjećam na pokušaj prodaje Banskih otoka, Svjetilnika, pokušaj otvaranja bušotina nafte i plina za nepoznate koncesionare, bespravnih izgradnju kuća za odmor uz more koje je pokrijala veliki dio naše obale, izgradnju nuklearne elektrane potencijalno na obali itd. U svakom slučaju, veliki negativni pokušaj za vrlo mali broj individualnih korisnika. Tome treba dodati da se nasuprot tom ne iniciraju neki egzistencijalni projekti koji bi na hrvatskom priobalju donijeli pozitivni razvoj koji bi zadržao postojeće stanovništvo. Donekle nam je bilo razumljivo da se u prošlom režimu nije smjela spominjati jadranska orijentacija, ali danas nam nije razumljivo da u hrvatskim programima nije uopće zastupljena orijentacija prema priobalju i mediteranskoj ekonomiji. Ako ne razumijemo važnost te mediteranske orijentacije, bar nemojmo biti loši političari kada je u pitanju obrana i zaštita prirodnih dobara koji pripadaju svima. Cetina je naše bogatstvo i naše neotuđivo vlasništvo. Dr. Ivan Šimunović, profesor emeritus Ekonomski fakultet Sveučilišta u Splitu, Split, 18. rujna 2017. Mi ćemo sada izložiti problem termoelektrane Peruča. Taj problem je postao akutan bez obzira na činjenicu da postoje problem izvora Peruča prije toga i ostat će čak ako ovo pospriječimo, ako uspijemo spriječiti, jednostavno zato jer jezero Peruča kao i ukupne hrvatske vode, one koje su raspoložive za piće, dakle pitke vode, nisu ni izdaleka adekvatno valorizirane i zaštićene. Naše je polazište prije bilo čega drugoga i iznad svega drugoga. Ovo ovdje što će biti na jednoj od sljedećih slika, dakle, glede jezera Peruča, vratit ćemo se na to. Da je Peruča nacionalni, strategijski golemi resurs pitke vode, nemjerljivog značaja. I da može biti samo i jedino, neupitno i nedodirljivo, isključivo nacionalno vlasništvo i resurs. Bez ikakvih ostataka za to. To je naše polazište od kojega ćemo dalje sada razmotriti ogromni problem planiranog termoelektrane na jezeru Peruča, pa ću ja zamoliti kolegu Cvitkovića da o tom kaže osnovne stvari, pa ćemo ići u samu stvar. Evo ja također, pošto kad sad počnemo pozdravljati sve prisutne, prije nego što uopće krenemo, ja bih samo rekao jednu uvodnu opasku. I ja i profesor Uršić govorimo iz
nismo aktivisti, uz to poštovanje prema aktivistima. Mi radimo drugi posao, svatko radi onaj posao u kojem će najviše uspjeti, neko dobro napraviti. Mi najbolje možemo raditi ovaj posao davanja uvida narodu, svima zainteresiranima u problem, u ono što je potrebno i promišljanja za onom što je najkorisnije i najbolje za narod i za našu budućnost. Za budućnost i naroda i države. To je naš posao. Dakle, bez obzira što smo mi zahvalni aktivistima da su se pomenuli oko organizacije ovog skupa, mi moramo upozoriti na tu činjenicu, jer u medijima često oko toga rade nesporazume bez ikakve potrebe. Svi imamo svoj dio posla, a svi zajednički radimo zajednički posao na korist ovog naroda i države. Hvala. Čisto kao uvod, da stavimo nekako u generalni kontekst, što je projekt Vis Viva? Dakle, projekt Vis Viva je veliki energetski projekt, vjerojatno do sad u hrvatskoj povijesti najveći po snazi. To je projekt gradnje 4 velikih elektroenergetskih objekata. Dakle, pod jedan reverzibilne hidroelektrane Brdovo, koja bi se isto napajala iz Peruće, kombinirane kogeneracijske plinske elektrane Peruća, također snage 500 MW, koja je bila locirana neposredno pored postojeće hidroelektrane i brane Peruća, plinovoda Dugopolje Peruća za potrebe plinske elektrane, očito, i dalekovoda Peruća-Kosovo za potrebe prijenosa ovolike količine energije u hrvatski elektroenergetski sustav. Tvrtka koja razvija projekt je MCC Ekskluzivne nekretnine d.o.o. I taj projekt je dakle u cjelovitosti lociran na par kilometara kvadratnih u blizini neposredno postojeće brane Peruća. E sad, tu sam ja rekao već nekoliko polustručnih ili stručnih pojmova, pa čisto da objasnimo, da znate o čemu govorimo. Kombinirana kogeneracijska plinska elektrana. To je elektrana koja je osnovno gorivo plin. Plin sagorijeva uz pomoć zraka i u plinskoj turbini koja pokreće generator električne energije. Izlazni plinovi koji su od 600 do 800 stupnjeva, ovdje bi bili 625 stupnjeva, koriste se u paralelnom procesu, u toplinskom procesu, u kojem se grije dijelom voda, a dijelom para, i onda para pokreće parnu turbinu koja opet pokreće drugi generator električne struje i na taj način je učinkovitost goriva veća i zato se to i zove takozvana visoko učinkovita kogeneracija. U ovoj izvedbi je taj generator isti generator koji se povezuje s parnom turbinom pomoću samoregulirajuće, samouključujuće sklope, mehaničke sklope. Dakle, kogeneracija ukratko znači istodobno korištenje plina kao goriva i topline koja nastaje u sagorijevanju plina opet kao energije za pokretanje, za pretvorbu u mehaničku energiju ili u toplinsku energiju vode. Reverzibilna hidroelektrana, ona je zapravo konceptualno vrlo jednostavna. Imate dva jezera, jedno na nižoj, jedno na višoj nadmorskoj visini. Između njih imate cijev, negdje u toj cijevi imate reverzibilnu pumpu, to znači da ona, kad je pogodna cijena struje, odnosno kad je niska cijena struje, koristite za pumpanje vode uzbrdo. Kad ti možete prodavati tu struju, odnosno kad vam nedostaje struje, samo vraćate vodu nizbrdo i to koristite kao generator. Zato se zove reverzibilna pumpa. To je u kratkim crtama što je reverzibilna hidroelektrana. I čisto sad vidite, nekakav najobičniji opis reverzibilne hidroelektrane bio da je to prirodna baterija. Dakle, u vezi recimo sa solarnim ćelijama ili sa vjetroelektranama, kad imate viška sunca ili vjetra, a nemate gdje potrošiti toliku energiju, onda je to koristite recimo za pumpanje vode uzbrdo. Kad vam je vršna potrošnja, recimo ljeti u 8 sati na večer, onda nemate ni sunca, vjerojatno ni vjetra, onda pustite nizbrdo i imate gotovo pa momentalno uključenje elektrane u energetski sustav. Tako da je to na neki način spremnik, prirodni spremnik energije u obliku gravitacijske energije. Sad problemi oko projekta Vis Viva i termoelektrane Peruća. Mi ćemo ih ovdje raščlaniti, ovo je čisto nekakva schema tih problema. Dakle, probleme možemo podijeliti na strateške, odnosno ovaj projekt mi smatramo strateški nepromišljenim.
projekt termoelektrane predstavlja ekološku ugrozu, ekonomski je neisplativ, energetski je neopravdan. Mi ćemo sve ovo točku po točku pokazati, a ja ću samo ovdje reći par nekako uvodnih, pravnih, odnosno javnih problema sa ovim projektom, a to je na neki način iniciralo toliko zainteresiranost građana za ovaj projekt. Dakle, prvo je činjenica da je studij utjecaja na okoliš za ovaj projekt koju mi i problematiziramo u ovim točkama, radila je tvrtka Elektroprojekt d.d., ista tvrtka koja je radila i projekt. Iako to hrvatskim zakonima nije zabranjeno, to je očito sukob interesa, dakle nijedna tvrtka neće napraviti projekt pa ga sama svojom studijom proglasiti ekološki neutralan. Druga stvar je što je na nizu predstavljanja studija utjecaja na okoliš, kao i na najmanje 5 medijskih mjesta, citiran Institut Ruđer Bošković kao autor, odnosno suautor studije. Na svim tim mjestima Institut Ruđer Bošković je to demantirao, jer je to jednostavno kriva informacija, a zapravo je ta informacija puno preuveličana. To se ime Ruđera koristilo zato što je jedan bivši djelatnik Ruđera radio jedan dio studije, otprilike 1/40. Dakle, na temelju toga, na predstavljanju studije se javnosti reklo studiju je podupro Institut Ruđer Bošković. Time je naravno toj studiji dana enormna težina, jer u Hrvatskoj ako nešto ima težinu u znanstvenom smislu, pogotovo prirodno-znanstvenom, to je Institut Ruđer Bošković. I konačno, problem nedostupnosti te studije, dakle, kad kažem nedostupnost, to ne znači, kao što su neki mediji prenijeli, da ona ne postoji na internetu. Ona postoji na internetu, PDF dokument postoji, međutim iz nekog razloga, kad utipkate naziv studije u Google u navodnike, oni koji se imalo bave internetom znaju da takva pretraga mora naći sadržaj nakon 24 sata što je stavljen bilo gdje na nekakve servere. Ovdje to jednostavno rezultira sa 0 rezultata. Kad smo mi dobili studiju u ruke, studija ima i ja to zovem kodirani naziv, ima određenu šifru. Čak i kad šifru utipkate u Google navodnike, onda bi je pogotovo sigurno trebao naći, ne nalazi je. Tako da mi smo to smatrali isto tako velikim problemom, dakle javnu studiju nije uspjela naći na način kako se danas traži. Naravno, kad vam neko pošalje link, vi kliknete i ona studija se počne spremati. Evo, to je nekoliko tih problema koji su zapravo odmah u početku bacili nekako negativno svjetlo i na tu studiju i na taj projekt, jer osnovno pitanje je, ako je sve čisto, zašto se radi tako? Međutim, to nama zapravo, to je čisto kao uvod, nama to nije argument. Nama su argumenti brojevi koji ćete sada vidjeti. Dakle, prvo od ova 4 problema, strateška opasnost projekta Vis-Viva. Evo, tu će profesor preuzeti. Dakle, kao što je rečeno, Peruča do dana današnjega nije ni u svijesti prosječnog čovjeka, gotovo ne, ali niti u svijesti onih kod kojih je to trebalo biti i gdje je to trebalo biti regulirano čvrstim zakonima. Nije strategijski nedovidljiv resurs. A to je jedina moguća valorizacija, odnosno jezera. Jedina moguća valorizacija, da je to nacionalni strategijski resurs pitke vode nemjerljivog značaja. Sve drugo možemo zvati sabotažom i liberizmom. Otvoreno i bez pridržaja ponavljam, sabotažom i liberizmom. Peruča može biti samo jedino, neupitno, nedodirljivo, isključivo nacionalno vlasništvo i resurs bez ostatka. Nikako drugo vlasništvo tu ne dolazi u obzir. Evo jednostavna slika da shvatimo zašto je tako. Peruča to je 570 milijardi litara pitke vode. Uz minimalno ekološki znanstveno zasnovanu doradu, uz ekstremno male troškove, ta voda može izravno na bilo koje svjetsko tržište. Dakle, preskočio sam značenje Peruče za Hrvatsku. Govorim samo jedan trgovački aspekt, financijsko-trgovački aspekt. Dakle, sama komercijalna vrijednost te vode, ako joj pridate samo 10 lipa svakog litru, to je 25 puta više od cijele zarade, cijelog hidroenergetskog sustava Peruče. Preko 50 milijardi kuna godišnje. Dakle,
Dakle, da preskočimo važne aspekte, da se držimo prizemne trgovine, pitam se ko se to usuđuje dirnuti tako nešto. Jedino što je dopustivo, a sve drugo je neodgovorno, a ja ću reći i veli Izrael. Jedino što je dopustivo, koristiti Peruču za tu svrhu i naravno ona je već iskorištena za hidroenergetski sustav na uredan način i to funkcionira i to treba braniti i to treba ostati također apsolutno nacionalno vlasništvo. O tom ne može biti nikakvih pregovora, nikakve prodaje, rasprodaje, preprodaje, sve je to zapravo vrsta velika. Dakle, nedopustio je bilo kakav pogon na Peruči, bilo kakav, osim onog za pripremu pitke vode, gdje bi se uz malo spretnosti i truda moglo, recimo, uzmite samo američko tržište. Nedavna analiza EPA u Americi na 90 milijuna korisnika u 45 država, sve mali vodovodi, utvrdila je da oni praktički svim vodovodima imaju toliko onečišćenu vodu, da bi se mi ovdje smrzli, da bi ja sad počeo brojati koje su unutra kemikalije i teški metali. Na primjer, glifosat, dioksan, teški metali i tako da. Dakle, ti ljudi ne mogu imati luksus piti vodovodnu vodu bez brige, osim što u njoj ima i nanočestica plastike i gomilu drugih stvari. Dakle, jedan pristojan pristup bi mogao učiniti od ovoga jezera i tekakav izvor egzistencije za cijeli taj kraj. I još mnogo više. Ja neću ići dalje u detalje, ali ono što je fundamentalno, dirnuti u tu pitku vodu je zločin. I ponovit ću ono što sam rekao na televiziji. To može samo luđak ili zločinac. Drugi dio problema oko Peruče je ovaj ekološki dio i on se naravno izravno veže na ovo, čisto da vidimo što ti ekološki problemi ugrožavaju. Pa sad, dakle, sveli smo priču o cijelom projektu Vis-Viva mi ovdje govorimo o termoelektrani na Peruči. Sad čisto da vidite schematski koji mogući utjecaj na okoliš donosi ta termoelektrana. Ovo je nekakav schematski prikaz jezera Peruča i njegovog presjeka. Tu je locirana termoelektrana snage 500 MW odmah pored postojeće hidroelektrane i brane. Prvo što ta termoelektrana radi, ona uzima 8,1 metar kubni u sekundi vode iz Peruče na određenoj temperaturi, recimo T. Voda prolazi kroz elektranu, hladi je, naravno pritom se grije i izlazi ista količina vode, naravno s temperaturom T plus 8 stupnjeva Celzija. Dakle, voda se u procesu hlađenja elektrane zagrije za 8 stupnjeva Celzijevi i protok te vode je 8,1 metar kubni u sekundi. I to je prvi mogući utjecaj na okoliš, ova otpadna toplina koja se ispušta u jezero, koja vidite da je ogromna, dakle 8 kubika u sekundi za 8 stupnjeva topline. Na to ćemo se vratiti. Drugi problem su tehnološke otpadne vode, o njima će više govoriti kasnije profesor Rušić. Treći problem su ispušni plinovi iz elektrane, njih 621 kg u sekundi prema navodima studije, iako se nama čini da je to u studiji čisto na temelju projekta krivo izračunato, ali ovo je službeni podatak kako je u studiji. Ti plinovi su otprilike temperature 70 do 80 stupnjeva Celzija. Sad, prvi problem o kojem sam rekao govoriti, to je ovaj problem grijanja. Čisto da vidimo u studiji kako je to napravljeno, to izgleda dobro napravljeno, s tim da naglašavam da izgleda. Znači, u studiji je uzeta u ovom poprečnom presjeku jezera, uzeta je nekakva modelna ili simulacijska kutija, u njoj je stavljen ovo što vidite nakon crveno, to je taj izvor topline sa protokom i temperaturom, razvodom temperature koja je tamo zadana i napravljen je model. Prema rezultatima studije navodi se da je grijanje maksimalno 0,1 stupanj na izlazu Peruče u Cetinu, odnosno Peruče dolje. Sad prije nego što idemo u detalje, već na prvi pogled, ako samo mrvicu razmislite čisto intuitivno, protok ljeti Cetine kroz Peruče je 3,5 metra kubna u sekundi, elektrana uzima 8 metara kubnih u sekundi i zagrije za 8 stupnjeva. Dakle, na neki način 2 do 3 puta cijeli protok Cetine provrti kroz se i zagrije za 8
čisto nekakva fizička intuicija vam može reći da mora biti kroz 23 put u sekundi. Međutim, idemo vidjeti mrvicu samo detaljnije, ali neću ići predetaljno. Znači u ovoj kutiji uzima se da je protok kroz ovu stranicu kutije 3,5 metra kubna u sekundu. I zapravo kad napravite taj račun stvarno dobijete 0,1 stupanj povećanje temperature na izlazu u prosjeku. Gdje je tu načinjena greška? I ta greška je zapravo sustavna greška. Šta ovaj broj tu je jednostavno krivo uračunat i krivo je uračunat do 2 reda veličine. Dakle, otprilike 100 puta manje. Zašto? Ako uzmete ovo kao jezero, protok biološkog minimuma kroz cijeli poprečni presjek jezera, dakle kroz cijelu ovu svijetlo-plavu površinu je 3,5 metra kubna u sekundu. Jer jezero je široko oko otprilike 1 km, prosječna dubina je od 10 do 20 metara. Ova kutija ima dimenzije 40 puta 23 metra, ova stranica na kojoj je protok nacrtan. Ta kutija otprilike, kad se skalira tu, izgleda ovako. Dakle, protok kroz cijeli poprečni presjek jezera je 3,5 metra kubna u sekundi. Protok kroz tu kutiju je 0,1 metar kubni u sekundi. I jednostavno je to glavni ulazni parametar tog modela. Taj parametar je krivo, naravno, potpuno. Sve su jednadžbe točne, cijeli je račun točan, ali glavni ulazni parametar jednostavno ima 100 put manju vrijednost, odnosno 50 puta manju vrijednost nego što je i naravno zato daje povoljan rezultat. Sad, je li to namjerno ili slučajno, ja nemam stav, prepuštam vama da sami, kako ko hoće, zaključi ili namjerno ili slučajno. Da ne govorim da se u modelu koji se primijenio u onoj simulacijskoj kocki, osim što je krivi protok, podaci za temperature jezera Peruća kroz godinu, navodno kroz godinu, u studiji su uzeta 3 mjerenja veslača od 1976. do 1979. Svako mjerenje ima 3 točke. Dakle, to je sa gledišta današnje znanosti potpuno neozbiljno. Dakle, cijela svjetska klima se promijenila od 76. do danas i uzeti kao godišnji raspon 3 puta u godini, svaki put po 3 mjerenja, bez ikakve greške, bez ičega, to je jednostavno. I to su na kraju krajeva veslačka mjerenja koja su, doslovno su veslači došli tamo veslati, pa bi izmjerili temperaturu prije nešto krenu veslati i to su zapisali negdje. I to su ovdje, i to je najgornji sloj. To je ovdje uzeto kao službeni podaci, ulazni s kojih je reproducirano navodno polje temperature. Potpuni račun ovdje također zapravo je puno kompleksniji nego ovaj u studiji. Ovaj u studiji nije kriv, nego jednostavno nedostatan. Potpun račun ovdje treba uzeti u obzir 5 procesa. Pritok topline kroz jezero, odnosno protok Cetine kroz jezero, difuzija te topline na izvor topline, protok topline kroz jezero, rekao sam početku pritok, miješanje po slojevima, zato što imamo ogromnu struju od 8 metara kubnih u sekundi i ta voda izlazi prema projektu na dnu. Što je dobro, zapravo sa stajališta jezera Peruće zamišljeno je da se brzo miješa, međutim sa stajališta termodinamike izlazne vode je loše jer se sva voda momentalno pomiješa sa tom strujom i na dnu, tako da ubrza zapravo širenje topline kroz taj bazen i konačno imamo potok. Kad sve to skupa riješimo na pravi način, a ja sam u cijeloj priči upravo zato, sad da kažem samo i tu riječ, upravo zato što je moj doktorat rješavanje toplinske jednadžbe u raznim uvjetima, u raznim sustavima s raznim nuklearnim uvjetima. Tako da ovo je dio moga posla koji radim već 3 godine. Kad se to riješi, dobije se sljedeći rezultati. Sa prosječnim protokom Cetine koja je 41,5 metara kubnih u sekundi na skali cijele godine, grijanje je 3,1 stupanj Celzija. Inače je zakonska granica grijanja 3 stupnja i usporedbe radi nuklearna elektrana Krško, kad se grijanje Save povisi iznad 3 stupnja, se gasi. Tako da već je to, ako idemo sad mrvicu u energetsku logiku, ako morate elektranu gasiti nakon 3 stupnja, a ona vam u prosjeku daje grijanje od 3,1 stupanj, to je jednostavno neodrživo. Druga stvar, to je u godišnjem prosječnom protoku. U ljetnom protoku, odnosno biološkom minimumu, koji je realan od 3,5 do 6 metara kubnih u sekundi, naravno to ide, pošto je protok glavni parametar, preko 30 stupnjeva. To je delta theta. To je delta theta.
Dakle, temperatura Peruče i ljeti kad bi ovo radilo punom snagom, temperatura donjeg dijela Peruče i Cetine sa postojećih 25 stupnjeva išla bi na 25 plus 30. I to je bez pretjerivanja, bez preuveličavanja, jednostavno su brojevi takvi. I čisto, znači ovo je sve bila priča mene kao teoretičara, jer sam teorijski fizičar. Ali mi ovdje imamo vrlo dobru situaciju što imamo i eksperiment. To je ono što svaki teorijski fizičar želi i sanja. A eksperiment je nuklearna elektrana Krško postojeća. Rezultati njezinog grijanja Save su dostupni. Dakle, elektrana Krško, kilometar ispod izlaza cijev kojom se hladi, ima termometre i mjeri se stalna temperatura. Oni su objavljeni u biltenu nuklearne elektrane Krško. I ovdje su nacrtani. Ovo što vidite gore kao gornju ravnu crtu, kao što vidite je 3 stupnja, što sam spominjao. Dakle, kad dosegne 3 stupnja, elektrana se automatski gasi. Protok vode, odnosno Save, u godišnjem prosjeku je 7,5 puta veći nego protok Cetine. Toplina koju Krško ispušta je 4,5 puta veća. Krško ipak ima 740 MW. I to je nuklearna elektrana, dakle puno je više otpadne topline. Prosječno grijanje Save na godišnjoj razini je 1,8 stupanj Celzija. Sad kad uzmete ova dva ulazna broja, samo ih reskalirate na sustav Cetine, na ruke dobijete otprilike 3 stupnja godišnje, dakle to je 1,8 puta, nešto manje od 2. Gore 8 puta više, to je 4 puta manje. Dakle, skalirano na Cetinu i naravno kad uzmete ljetni protok i opet skalirate na ovaj eksperiment, dobijete opet, dakle to je 80 puta više, dobijete praktički opet oko 30 stupnjeva. Tako da ja ovo smatram i eksperimentalnom potvrdom nekakvog tog cijelog računa koju imamo dostupno i jako precizno izmjereno. Ovo uopće u ovoj studiji utjecaja na okoliš nije uzeto u obzir. Sad, profesor će nešto reći o industrijskim tehnološkim otpadnim vodama u Peruči. Dakle, kad govorimo o tome da je termoelektrana zapravo fatalna ugroza za Peruču, samo nekoliko stvari ću napomenuti, jer ta je pripovest jako dugačka. Godišnje bi iz te elektrane bile ispušteno 80 milijuna litara otpadnih voda u Peruču. Dio tih voda bi oni željeli voditi kao kondicioner. To je bezprekasno znači. Ja vas pitam ko bi od vas pristao da u neku kondicioniranu industrijsku vodu netko ovu bocu ispusti pa da onda pije. A drugo, tko bi pristao ako ima jezero ovakve vode, da mu netko ispusti tu vodu kondicionirano dakle otpadnu, pa da onda ide čisto. Pa da je prilagođava kao što su loši vodovodi sa lošim vodom. Dakle, kratko rečeno, to je jedan potencijalni očiti zločin. Nije to sve. Ovdje je kolega upravo pokazao račun, taj račun nam kvantitativno izgleda ovako. To je 200 milijardi litara zagrijane vode iz izmjenjivača godišnje. Tu ima dodatnih problema, nije jednostavno. Prvo, studija krije kao zmija noge, podatke kako operira se izmjenjivač. Ti izmjenjivači, najteža njihova situacija u slučaju kada moraju se baviti morem. To su htjeli termoelektrane Ploče, koji su uspjeli zaustaviti termoelektrane Luka u Šubere, koji smo također uspjeli zaustaviti. To su neke svijetle točke u 27 godina naše ekološke nesreće Hrvatske. Međutim, nije ni riječna voda tako bezazlena i ona sadrži otopljeni sol, sadrži mikroorganizma, sadrži fitoplankton, zooplankton. Na dodirnoj plohi studija skriva podatak. Temperaturu dodirne plohe izmjenjivača, namjerno i nenamjerno pogodite. Ja isto moram nagađati, jer se nisu izvoljeni izjasniti zašto to skrivaju. Međutim, realno je očekivati obzirom na iskorištenje parnog dijela. Jer elektrana ima dva dijela. Ima plinsku turbinu, izravno vezanu na generator, ima parnu turbinu, gdje se plinovi turbine plinske koriste za isparavanje demineralizirane, specijalne izrađene vode, za pridobivanje para koje pokreće plinsku turbinu.
Nakon toga ti plinovi idu u izmjenjivač topline koje je hlađen vodom iz jezera. To je tih 200 milijardi litara godišnje. Naravna stvar, ti plinovi kad izađu iz onoga prvoga izmjenjivača gdje se stvara vrela para, reagirana para, imaju vrlo visoku temperaturu u odnosu na nekako hlađenje vodom u kojoj bi se htjelo sačuvati život. Naime, bez obzira na skrivanje podataka, osobno ne vjerujem da je ta temperatura ispod 250 stupnjeva Celzijus, možda i na 300. Na stjenki, dakle na granici toplo-hladno, istog časa kad dođe voda, sav život ubiva. A posebno je pitanje koliko se obrasta cijevi, odnosno koliko se izlučuju i mineralne sastojne vode, jer to jest neka voda, ali ima takozvano karbonatni ostalo tvrdoću, to znaju ljudi koji se bave vodama. I naravna stvar, vraća se u jezero Zagrijana, nije sav život ubijen jer imate neki gradijent temperature i miješanje sa ostalom masom vode, inače bi to bila para na kraju. Međutim, veliki dio života je sigurno uništen, tako da vi imate zapravo organski otpad. A imate također i pomak kemijske ravnoteže, karbonatno-bikarbonatno kemijske ravnoteže, koji isto ima itekako učinka na sve ostale parametre biološke te vode. Prema tome, niti ta voda za koju praktički ne daju podataka za ovu temperaturu izlaznih plinova, daju za izlaz u dimnjak. Dimnjak je posebna mogućnost. Na dimnjak godišnje bi izlazilo 7 milijardi kubnih metara dima. Međutim, tu treba neke stvari pogledati pomnije. Naime, kad govore izlazi dim, kad govore taj dim je plinski dim, dakle nije nešto jako nečišćeno, tu postoji sva sila problema koji su prešućeni. Prvi problem je da je gorivo plin, a kisik koji dolazi za izgaranje dolazi iz zraka, dakle to nije čisti kisik. Posljedica toga je pomak kemijske ravnoteže. Ona nije do kraja niti kad biste kisik imali. Međutim, kad imate zrak, uzduh, onda je ta kemijska ravnoteža pomaknuta od krajnje točke i vi dobivate određeni postotak neizgorenih tvari, odnosno novostvorenih tvari, uz standardnu čašu. Dodatno, u tom dimu ima vrlo mnogo, za situaciju koja se danas tolerira u civilizaciji, vrlo mnogo dušikovih oksida. Svi znamo da je sad problem sa dizelnim motorima zbog dušikovih oksida. Zašto? Pa zato jer imate visoko temperaturni agregat u kojem imate i gas. Ove čestice čađak, one su nosači kancerogenih supstanci, osim što su sami aromati koji nastaju kao nusproizvod od izgaranja, također vrlo često kancerogeni supstanci. Koliko toga ima? To je relativno teško odrediti, međutim, prema podacima iz studiju, u sekundi ima 621 kg izlaznih plinova. Ne ulazeći sad, jesu točno izračunali ili nisu, to je nova pripovijest. Dakle, prema njihovim podacima, kad biste imali 1% do 2% recimo, kad biste imali tih nusprodukata kemijske reakcije, imali biste 1000 tona dnevno, 1000 tona ili milijun kilograma, ili u nekom jako sretnom slučaju 600.000 kilograma ovih nepriličnih tvari, kancerogenih, toksičnih, neugodnih polja i tako dalje, uključujući dušikovce. To sve ide u atmosferu. Iz atmosfere pada na okolna polja gdje sada ljudi imaju ekološku poljoprivredu, ali pada i na jezero. To obogaćivanje pod navodnicima jezera sa kancerogenim tvarima iz
I gospoda koja su ovo radila jako se poigravaju sa stvarima. Ili su jako neupućeni, neozbiljni, ili se jako poigravaju. Jako se poigravaju na vrlo, vrlo neprihvatljiv način. Dakle, vi imate iz 3 temeljna izvora snažno onečišćenje jezera. Da kako ona i rijeka protoka rijeke Cetine. To je ispuštanje otpadnih voda. Tu ima prekrasnih priča u studiji, ko hoće da čita, da vidi kako oni vjeruju da se može voda onečišćena uljem očistiti samo uljem separatoru. To je fantastično. Ne mogu ući u detalje, ali to je nešto fantastično. I izravno iza toga puštati u jezero. I to je fantastično. Skupa sa ovim toplim vodama iz izmjenivača. Imate takvih detalja uzgled u tim otpadnim vodama ima i hidrazina, ima amonijak, 700 mg po litru. Dakle, jezero bi se obogaćivalo na sadržaj amonijaka, o hidrazinu neću ni govoriti. Ko želi znati što je hidrazin, ovdje nema vremena zato neka ode na Google pa pogledajte koje su svojstva hidrazina, toksičnost, biološka djelovanja itd. Sve to ide u jezero. Dakle, taj ispust tople vode koji je na dijelovima spojen sa pranjem halatama, zatim imate problem samog zagrijavanja i napokon imate ono što izlazi iz dimnjaka. Ovdje još jedan detalj treba biti jasan. Nitko od nas ne može sjesti na dimnjak i disati taj dim. Dakle, taj dim, da ne bi bio problem, ako ćemo biti strahovito benevolentni, treba biti razređen barem 100 puta, 100 do 1000 puta. Ako ga razredite 100 puta, imate dnevno 2 milijarde kubnih metara degradiranog zraka, atmosfere. Dakle, nemate više atmosferu cetinskog kraja, nemate više atmosferu pogodnu za ekološke udruge, za život, za turizam i tako dalje, nego imate lijepo u krugu 30 km degradiranu atmosferu. Jer mirno možete množiti stupanj razređenja koeficijent i brojem većim od 100 nećete pogriješiti. Ovo razređenje sa 100, to je jako razređenje. Dakle, to je ono što znači izgaranje 600 milijuna kubnih metara plina godišnje. Dakle, to nije moj kućni špaker doma kod moje supruge, nego to je 600 milijuna kubnih metara plina godišnje. To je 2 milijuna kubnih metara plina na dan. To je 24 kubna metra plina u sekundi. I kad se to preračuna, onda dobijete ove kilograme o kojima je bilo govora i to je ono što ide u okoliš. Najosjetljiviji dio toga okoliša definitivno, i to je strašna činjenica, upravo samo jezero koje je resurs pitke vode. I to je nešto apsolutno neprihvatljivo, o tom ne bi smjelo biti jedne sekunde debate. Ja ne mogu shvatiti kome uopće pada na pamet da na taj način razgovara o pitke vode. Kome može pasti na pamet? U ekološkoj znanosti je nezamisliva takva operacija, takav nezamisliv. Ekološka znanost to definira kao zločin. Točka. Uništiti 570 milijardi litara pitke vode je zločin. U današnje vrijeme 2 milijarde i 700 milijuna ljudi na svijetu nikad se u životu ne napiju čiste vode. A mi imamo rezervoar 570 milijardi. To je užasna činjenica. I to je užasno neodgovorno poigravanje. Su stvarima s kojima se ne može poigravati. I nitko ozbiljan se time ne može poigravati. Evo ja ću se tu nadostaviti na profesora. Osim ovog kemijskog dijela problema i s otpadnim vodama i s ispušnim plinovima, postoji drugi problem sa tim ispušnim plinovima koji zapravo i razlikuje tu, odnosno pokazuje da je ta usporedba sa Zagrebom zapravo nije dobra, jednostavno ne stoji. U studiji utjecaja na okoliš rađen je model proširenja Cetinskom krajinom, odnosno širom geografskom regijom, tih ispušnih plinova koji se emitiraju u atmosferu. I već tu u studiji opet je napravljena druga sustavna greška, opet ja ne znam je li namjerno nije.
na mjestu na brani Peruća postoji meteorološka mjerna postaja DHMZ-a, otkad je napravljena Peruća 1958. Međutim, u ovoj studiji podaci koji su se koristili za konstruiranje ružu vjetrova na ovom mjestu, koja je opet ključan ulazni parametar, koristili su podaci za Sinj i za Knin. Sinj je otprilike 16 km južno, Knin je preko 40 km sjeverno. Zašto se nisu koristili podaci iz Peruće? To ostaje kao otvoreno pitanje. Službeni odgovor DHMZ-a koji su nama ponudili autori studije, ti podaci nisu kontinuirani. Međutim, ta tvrdnja je točna za apsolutno svaku hidrometeorološku postaju u Hrvatskoj. Ne postoji niti jedna na kojoj su podaci kontinuirani. Jer ako jedno jutro mjerača zaboli noga, podaci neće biti kontinuirani, a ako ništa drugo zbog Domovinskog rata, 99 postaja imaju prekide od pola godine. Tako da odgovor da podaci službeno nisu kontinuirani, taj odgovor je formalno točan, ali samo formalno točan, jer nekakav osnovni znanstveni princip bi nalagao, ako imate guste podatke 20 km od lokacije ili rijeđe podatke točno na lokaciji, zdrava logika vam kaže da će vam neki prosjek puno bolje dati podaci koji su na toj lokaciji, mada i nešto rijeđi. E sad, ja sam išao malo pročačkati zašto to nije i mi srećom u Sinju imamo jednog zaljubljenika u amaterskog u meteorologiju, a on inače za DHMZ iskuplja sa postaja u Sinju, Brlici i na Perući te podatke, ima na svom kompjuteru apsolutno sve podatke. I on je meni momentalno dao odgovor na to pitanje. Dakle, stvaranje jezera Perući. Napravio se ogromni vodeni bazen, površine oko 20 km2, a obujma čuli ste koliko 570 milijuna metara kubnih. I taj bazen se nalazi zapravo na prijelazu između dvaju polja. Podravskog polja koje je sada potopljeno Perućom i donjeg Hrvatačkog polja koji nastavlja se ispod brane i ispod njega je na još nižoj nadmorskoj visini Sinjsko polje. Ljeti imate ogromno grijanje tog bazena, ogromnu evaporaciju, stvara se jednostavno, kako dan odmiče, prema kraju dana, stvara se područje višeg tlaka nego u nižem polju. I javljaju se takozvani dnevni vjetrovi, koji su tu se na tom jezeru pojavili prvi put kad je to jezero napravljeno, to naši meteorolozi jako dobro znaju. Oni ih zovu peručki dnevni vjetrovi. Kad napravite ružu vjetrova s podacima na Perući, dobijete ogroman šiljak upravo prema jugu između 3 i 8 sati na večer. I to je jednostavno stalna pojava koja je poznata mikrometeorološka pojava. Isto tako, zbog utjecaja koje na mikroklimu imala Peruća, pojavljuju se temperaturne inverzije u Hrvatačkom i Sinjskom polju koje nisu postojale prije gradnje Peruće. Sve to skupa, zapravo pogotovo ta ruža vjetrova koja je točno na lokaciji elektrane, kad bi se ona stavila u studiju, ona bi zapravo probila čak zakonske limite širenja tog onečišćenja, pogotovo u ljetnim mjesecima kad je jaka ta evaporacija koja de facto momentalno kroz par sati raznese sve što se emitira u zrak na cijeli potez Hrvatačkog Sinjskog polja sve do Trilja, sve do kanjona, do početka kanjona rijeke Cetine. Dakle, taj model je jednostavno krivo napravljen kako je pokazao da se onečišćenje zadržava, evo nešto slično kao na ovoj slici, to je u krugu 5 do 10 km od elektrane, stvarnost je zapravo puno gora i to onečišćenje se puno brže širi. Isto tako, problem koji je potpuno zanemaren, odnosno uopće nije tema u studiji, je problem grijanja zraka. Dakle, termoelektrana bi se nalazila, ako ste ikad prolazi uz jezero Peruća, ono je naravno napravljeno u polju, jer ono se nalazi između Svilaje i Dinare. Termoelektrana bi se dakle nalazila na neki način u kotlini. I u toj kotlini emisija tolike temperature, dakle tolike topline u zrak 621 kg u sekunde, ali taj zrak je temperature 70 do 80 stupnjeva. To također nije slučaj u zagrebačkim termoelektranama. Ta temperatura je puno niža, zato što je puno veća iskorištenost topline za grijanje vode. Pa je temperatura izlaznog plina puno manja. Taj problem uopće nije obrađen. Meteorolozi s kojim sam ja pričao ne kažu da to zapravo oni uopće ne mogu predvidjeti, ali nekakav utjecaj bi sigurno imalo čisto delta Q. Količina topline koju unesete u jedinici vremena u atmosferu, tu je ogromna. Pogotovo atmosferu koja je tu specifično
na ovaj način definirana. Druga stvar je ogromna količina vodene pare koja se opet emitira na neki način u kotlini i onda se širi dalje. Veliko pitanje je kakav bi to utjecaj imalo na mikroklimu, pozitivan, vrlo vjerojatno ne. Čisto da zaključimo sa ekološkim dijelom problema. Dakle, termoelektrana znači nepovrativo uništenje, kao što je profesor rekao, nemjerljivo vrijednog istraživačkog resursa pitke vode Peruče i Cetine koje iz nje izlaze. I termoelektrana znači uništenje najvažnijeg gospodarskog resursa Cetine, odnosno gospodarskog resursa za budući razvoj Cetinske krajine, a ja ću se kasnije vratiti što znači i za postojeće gospodarstvo i razvojne projekte, pogotovo u općini Hrvatska. I sada ćemo ići na idući dio problema, to je ekonomska neisplativost, odnosno energetska neopravdanost ovog projekta. Evo, tu će se uvažiti. Dakle, taj prekrasni projekt nudi jednu podvalu. Ta podvala se zove i prijevara, uporaba kogeneracije, ona se naziva kogeneracijska plinska elektrana. Kogeneracija, kao što je spomenuo kolega u uvodu, jest korištenje dijela otpadne topline za neke svrhe, da bi se veći dio energije, kemijske energije goriva iskoristio. Naime, kemijska energija goriva se nikada i ni u kojem postupku koji bi koristio prijelaz kemijske energije u toplinsku energiju, što rade sve termoelektrane i sve naše peći i tako dalje, ne može se nikad kvantitativno, tako u cjelini, u cijelosti prevesti u radnu energiju, električnu. Nego uvijek ima neki otpadak koji zovemo otpadna toplina, taj je kod ove elektrane načelno 30% i dimnjak je uvijek 10% elektrane. Dakle, ovo što je kolega malo prije govorio o zagrijavanju, to je 70 MW, to je snaga 70 MW zagrijavanja atmosfere i da kako sva ona vodena para, a znamo da je vodena para, odnosno voda, da je glavni staklenički plin za prijenos topline i naravno stvar da bi cijela klima u okolišu bila bitno izmjena, to je lako pokazati. No da se vratim na pitanje kogeneracije. Dakle, ovdje formalno oni navode 8% kogeneracije, dakle da bi 50 MW snage koristili kogeneraciju. Tu ima jako ozbiljnih pitanja glede njihovog računa. Njihov račun jednostavno nekorektan, jer kad vi uzmete 50 MW i sate koje oni deklariraju, ali ne tamo gdje pišu o kogeneraciji, nego u nekoj drugoj tablici, onda vidite da je to jedva 1%. To vam je kvalitete njihove studije i njihovog projekta. Dakle, ja vama kažem da ću vam 800 kuna, a da vam 100 kuna. I kažem to je to. To je takva vrsta posla. No, problem je tu u nečem drugom. Ni za tih 1% nema potrošača. Gdje su potrošači? Nema. Evo ovdje je poštovani zastupnik Bulj, on je iz kraja, pa nekom kaže koliko tamo može biti potrošača za neku otpadnu toplinu. Između ostaloga, razdoblje hladne klime u tom kraju, koliko ja znam, ne je kao u Zagrebu. Prema tome, koliko sati bi netko uopće trebao otpadnu toplinu tamo. Kogeneracijske elektrane se grade ondje gdje imate potrošnju otpadne topline i gdje je to klimatski pogodno. To nije pogodno u toplim kraju. Gotovo. Premali broj sati imate i ne možete zatvoriti financijsku konstrukciju nikad. Dakle, kad se na to nadoveže činjenica da se plinske elektrane u Uniji zatvaraju upravo zbog neisplativosti, zbog diskrepancije između cijene plina i cijene struje, o čemu će kolega Filipović detaljno govoriti, a ako žive na velikom stupnju kogeneracije, ako ga mogu ostvariti, kao recimo Beogradova 380 MW u Berlinu, tamo u gradu, hladna klima, veliki grad, pa uspiju sve plasirati, onda nekako preživljavaju. Ako ne, onda idu ona 4 procenta elektrana koje su zatvorene ili koje se kako ušljavaju. Ja bi ovdje dobro nešto. Evo čisto kao dva podatka, često se Pinas prozivalo usporedbom, opet se vraća na zagrebačke termoelektrane. Kaže, ovdje kogeneracija ima 1% na termoelektrani Peruča. Evo to Zagreb, Trešnjevka, ima 83%
kogeneracije, te to Zagreb, odnosno Žitnjak, ima 65% kogeneracije. Dakle, čisto da znate i što se tiče ekonomske računice i što se tiče ekonomskog problema. Dakle, električna snaga u tim elektranama je znatno manja nego ovdje, a isto tako i njihova ekonomska opravdanost zapravo proizlazi iz prodaje topline cijelom gradu Zagrebu. Vidite da je velikom većinom, zapravo velika većina snage se odnosi na toplinsku snagu i to je zapravo na zapadu, tamo gdje još rade plinske elektrane, rade iz tog razloga, isto kao i u Zagrebu. Međutim, plinske elektrane u Europi općenito, čak i bez obzira na ovu kogeneraciju, se isključivo zatvaraju. Ja tu imam jedan od tih popisa, zatvoreno ih je preko 40 u zadnje 2 godine. A čak i neke koje su napravljene u 2000. godinama, koje se smatraju potpuno novim, trenutno stoje zatvorene, primarno u Njemačkoj, koja ima nota bene najjeftiniji plin u Europi jer je najveći korisnik plina. Zašto se zatvaraju? Zapravo ne radi ekologije, nego radi neisplativosti. A ta neisplativost je vrlo bjelodana iz samo 2 broja. Cijena megavat sata plina prema službenim podacima Eurostata u prosjeku u 2016. godini je 30,1 euro u megavat sata. Ako se uzme korisnost od 58% ko što je ovdje, cijena samo goriva za proizvodnju jednog megavat sata iz tog plina je 51,7 euro po megavat sata. Dakle, cijena samo goriva, bez investicije, bez ljudi, bez troškova materijalnih, bez kredita i poreza. Prodajna cijena jednog megavat sata struje na tržištu u prosjeku 2016. na slovenskoj, austrijskoj, mađarskoj burzi i Hrvatskoj ide od 35 do 40 eura. Dakle, već sad vidite, samo gorivo u odnosu na čistu cijenu megavat sata u prosjeku je neodrživo. A da ne govorimo ova cijena od 51,7 euro, to je samo gorivo, realna cijena proizvodnje megavat sata, energetičari su izračunali otprilike 68 eura ovdje bilo. I upravo zato u Europi se odustaje od plinskih elektrana. Rade samo tamo gdje moraju ili gdje se zbog visoke kogeneracije preko 80% kao u Njemačkoj radi prodaje topline i građanima industriji isplate. Čisto da imate i izravan izvor, dakle, prvo cijena plina, ovo je tablica sa Eurostata za 2016. Evo vidite dolje prosjek 3, zapravo ovdje greška, 0,0031. Dakle, 3,1 euro po megavat satu. Ovo je tablica sa službenim podacima mađarske i slovenske burze energije za zadnje 4 godine. Evo vidite da se srednja cijena kreće od 40 prema 35 eura, vršna cijena od 50 do 40. Nešto što je iskrojeno u sitnom printu ovdje, a to je razlika između cijene vršne i srednje struje. Vidite da se u vremenu smanjuju. A zapravo razlika između vršne i srednje struje je upravo redovito bila glavni ekonomski i energetski argument za kombi kogeneracijske elektrane u Europi. Dakle, argument je bio mi koristimo i kao i za reverzibilne zapravo. Mi onu energiju koju trebamo uzimamo kad je mala potrošnja, lansiramo kad je velika potražnja. Zbog cijelog svjetskog razvoja energetike, razvoja tehnologije i tako dalje, te dvije cijene se zbližavaju. Pretpostavka je da kroz koju godinu više uopće nećemo imati definiciju vršne i srednje, odnosno bazne struje. Tako da uopće i to opravdanje živi još koju godinu i više ga neće biti. Nadalje, ukupna snaga projekta Vis-Viva, sada cijelog projekta, dakle reversibilna elektrana 500 MW i termoelektrana Peruča 500 je 1 GW, odnosno 1000 MW. Trenutna ukupna snaga HEP proizvodnje je 4,2 GW. I tu se opet vraćamo na ono čisto strateški energetsko pitanje, je li pametno četvrtinu energetskog sustava dati u privatne ruke. Dakle, čisto kao nekakav energetski zaključak, i zbog cijene plina, i zbog 1% kogeneracije, i zbog općenito stanja na europskom tržištu plina i energije. Energetski je termoelektrana na Peruči potpuno neodrživa i besmislena, ja bih rekao. I svaki energetičar s kojim sam ja pričao o ovome, koji nije u ovom projektu, se s tim slaže.
A konačno ovdje je veliko pitanje, glavni argument za plinsku elektranu je mi hoćemo imati primarni izvor energije u Dalmaciji. To će vam svaki HEP-ov inženjer stariji od 30 godina reći. Oni su svi presretni da dog jer već 50 godina žele imati primarni izvor energije u Dalmaciji. I ja se slažem s time, bilo bi dobro imati primarni izvor energije u Dalmaciji. Međutim, moje pitanje je li vlastiti primarni izvor uvoz plina i proizvodnja struje iz njega po nepovoljnim cijenama. Nije li uvoz plina opet samo uvoz energije u nekom drugom obliku? U trenutnoj situaciji kad je plin najnepovoljniji energent na europskom tržištu. Dakle, mi uvoz plina nikako ne možemo smatrati domaćim izvorom energije u smislu da bi se smanjio uvoz električne energije, što je kao glavni argument. Mi trebamo raditi svoje izvore energije, imamo preko 30% uvoza ili 30% uvoza. Mi s ovime ne smanjujemo uvoz, zapravo ga poskupljujemo jer je megavat sat uvezen i skuplji od megavat sata proizvedenog isto. Dakle, da sumarno zaključimo i energetski, i ekonomski, i ekološki argument. Ono što i profesor i ja smatramo, i ovdje se uopće ne bojimo reći, sumarni naziv za ovo bio kolonijalna pljačka. Koga i čega mi ne znamo, zapravo ne znamo uopće ko je investitor iza ovoga. Tu se vrti razne informacije od Turaka, Izraelaca, Austrijanaca, Mađara, Rusa. Nema ti koji nisu bili u medijima rečeni kao investitori u ovo. Kogod bio, taj netko zapravo će ovim projektom napraviti pravu kolonijalnu pljačku najvećeg hrvatskog resursa pitke vode. Po modelu koje je opet napravila bivša vlada krajem 2015. godine prije odlaska, znate, za one famozne ugovore, predugovore koji su potpisivani. A ovdje je svadobina prijevara, ono što sam rekao da je to podvodna prijevara. Dakle, ekonomski neodrživa elektrana, kako ćemo održavati? Održavat ćemo je tako da ogulimo narod. Da na ime nekakve kogeneracije, koja je ovdje efektivno vrsta laži od toga, da uzmemo poticaj na temelju modela iz 2015. Pola sata prije isteka vremena vlade, onda potpisujemo ugovore lijepo, pa sad plaćamo milijarde za strance koji su investirali jer su nanjušili krv, kako se to tako kaže, u Eldoradu, pa su lijepo instalirali vjetrogeneratore koji njima ne bi bili tako povoljni, još uvijek bi im bili isplativi, ali im ne bi bili tako povoljni da nisu dobili poticaj koji su dobili, a ti poticaji su kraljevski. Sada treba taj model primijeniti na Peruču i onda takav Peruča može ići. Ko će imati korist? Pa imat će korist investitori. Kuda su investitori, mi to ne znamo. Dakle, što je to drugo nego kolonijalno zaposjedanje, kolonijalna pljačka preko sirotinje? Ništa drugo. Taj kapital ne može ostvariti tu zaradu druge ili ne želi, meni je to sve jedno. Onda će ovdje ostvariti preko poticanja, jer drugije ne može ostvariti. Prema tome, oni su našli valjda ovdje neku državu u kojoj se može prodavati magla na takav način i gdje će vlasti na to pristati, a narod će valjda odšutiti i mirno će plaćati. I sirotinja koja je pod ovrhama i ne može plaćati ni sadašnje račune, plaćat će godišnje, ne znam, 100, 200, 300, 500 kuna više. Zato da nekakva Peruča, nekakva termoelektrana na Peruči može investirati, da može postojati. Da netko u nju uloži kapital, to su te slavne investicije za kojim se stalno vapi. Koje investicije? Investicije koje će ovamo doneti pljačku i štetu, a prije svega i iznad svega ovoga, ovo jest veliko zlo, ali iznad svega uništit će i nemjerljivo vrijedni ekološki resurs, ali i ekonomski. Cijeli kraj može zasnivati svoju budućnost na ekonomskoj vrijednosti jezera. Evo sad ćemo se još vrlo kratko vratiti na problem reverzivne elektrane Vrdovo, koja je također dio projekta Vis-Viva, a mi ovdje o njoj nismo govorili. Ja sam rekao, reverzivna elektrana samo po sebi. To je naš stav inače za cijeli energetski sustav je poželjna, zato što omogućava vrlo dobro uklapanje ostalih obnovljivih izvora energije. Međutim, reverzibilna elektrana Vrdovo opet ima nekoliko problema.
Prvi od njih je opet strateški. Reverzibilna elektrana jednom kad dođe u sustav, ona je glavni faktor uravnoteženja sustava, koji bi ovdje bio privatan. To nijedna država sebi nije dopustila i radi toga postoji u svijetu preko 200 reverzibilnih elektrana, doslovno niti jedna nema privatna. Niti jedna nije napravljena. Sama Norveška ih ima preko 40, ni jedna nema privatna, zato što jednostavno privatnik koji ima reverzibilnu može cijeli sustav bez problema ucjenjivati kao god želi. Dakle, to je veliki strateški problem, a on se nadovezuje na, opet se vraćam, strateški problem Peruće, jer reverzibilna elektrana kao i termoelektrana podrazumijeva nekakvu vrstu koncesije nad barem dijelom jezera ili nad cijelim jezerom. Dakle, i tu opet, kao što je profesor rekao, ja se s tim slažem, govoriti o ikakvom projektu na Perući prije što se Peruća definira kao nacionalni, strateški, nedodirljivi resurs pitke vode je nedopustivo. Bez obzira na to što Vrdovo reverzibilna elektrana sama po sebi ima puno manje ekoloških problema nego Peruća. Drugo pitanje je lokacija. Dakle, lokacija Vrdova, iako to nije naš problem, to je zapravo problem investitora i cijelog projekta, ali znači reverzibilna elektrana Vrdovo podrazumijeva pregrađivanje Krškog polja posredini branu od otprilike 5 km duljine. Samo 1,5 km sjevernije od toga imate drugu lokaciju koju su iz Cetinske krajine, ovo bar tvojih je ovdje, Bravčev Dolac, koja geografski već ima oblik lijevka. Ne morate uopće raditi branu da bi napravili jezero u Bravčevu Dolcu. Ja sam se cijelo vrijeme pitao zašto je to na Vrdovu, da bi mi neki dan odgovorio, evo sad to prvi put javno iznosim, postoje dva člana SDP-a koji su vlasnici pola zemlje na Vrdovu gdje bi se radilo jezero. I samo radi toga je elektrana relocirana na Vrdovu. Ovo je opasna tvrdnja, ali je provjerena u zemljišniku. Tako da to svaki može provjeriti u zemljišniku. I to je jedini vjerojatno razlog zašto je to prebačeno na Vrdovo iz Bravčeva Dolca koji bi bio puno bolja lokacija, jer taj Bravčev Dolac je i dvostruko bliži jezeru od elektrane Vrdovo, dakle sama cijev koja bi se morala kopati tunel bi bio duplo kraći. I treći problem s reverzibilnom elektranom Vrdovo je problem o kojem je gospodin Bulj u Saboru govorio, koji se sad pojavio potpuno a posteriori. Zapravo ljudi na Vrdovu i na Viteliću selu niže su bili apsolutno za reverzibilnu elektranu jer su povjerovali da će uspjeti prodati zemlju, jedan dio te zemlje je čak i miniran na Vrdovu, da će uspjeti prodati nešto za rad. Međutim, onda su dobili ovo tu pismo, ja ne znam koliko je dobro vidite, to je odvjetnik tvrtke MCC Ekskluzivne nekretnine, odnosno projekta Vis Viva, koji u pismu piše ovo. Napominjem da će u slučaju nemogućnosti ugovorenog stjecanja vlasništva na predmetnim nekretninama, moja stranka to pitanje rješavati sukladno zakonu o izvlaštenju i određivanju naknade. U postupku izvlaštenja pred nadležnim uredom državne uprave, a što će prouzročiti dalje i nepotrebne troškove. Ono što ovdje ne piše, oni u ovom pismu nude cijenu od 16 kuna po metru kvadratnom ljudima, a na što se odnosi ova de facto prijetnja je, ako ne pristanete po toj cijeni, mi ćemo ići na izvlaštenje po cijeni porezne uprave od 6 kuna po metru kvadratnom. I sad ovo pismo je poslano svim 1/1 vlasnicima zemlje na Vrdovu. Možete zamisliti prosječno obrazovanje tih ljudi, koliko će oni shvatiti to što u ovom pismu piše. Problem ovdje koji mi vidimo, mi ga se ne bojimo nazvati, je trgovanje utjecajem gospodina Burića, koji je muž ministrice Marije Pejčinović-Burić, gdje on jednostavno koristi nekakav svoj utjecaj za ovdje u ovom slučaju prijetnju ljudima, a da pače ovdje se kaže zakon o izvlaštenju, kao što svi znate, može se primijeniti samo u slučaju strateških investicijskih projekata. Ovaj projekt nije proglašen strateškim investicijskim projektom, dakle ova prijetnja ovdje je de facto važna, a ljudi koji dobiju tu prijetnju su također gotovo pa nepismeni. Tako da mi smatramo ovako gotovo pa političko djelovanje nedopustivim. Evo, to su problemi oko reverzibilne elektrane Vrdovo, iako sama reverzibilna elektrana, recimo reverzibilna elektrana Koreta koju je HEP razvio pa stavio u ladicu prije razvijavanja ovog projekta, ona je poželjna i dobra jer može osigurati dobro uklapanje drugih obnovljivih izvora energije. Dakle, kada je u pitanju Vrdovo, još neke stvari treba imati pripažnje. To je dio te iste kolonijalne odluke pljačke. Ako napravite reverzibilnu elektranu
I ako uhvatite onu marginu vršne struje i niže struje, onda možete noćnu struju, recimo noćnu struju puniti tvrdovo i puštati kao dnevno. I natjerati HEP da vam kao transfernu cijenu plaća dnevnu struju. To se zove pljačka resursa. Zašto? Pa ja bih htio da to Hrvatska radi. Ako je to već zarada, to je naš resurs. Za koga vraga bismo mi to predali nekome da zarađuje na resursu? To je ono što se dogodilo na vjetroresursu. Druga stvar, ne bih rekao da je posve nedužna reverzibilna elektrana glede čistoće pitke vode u vjetru. Ne bi dao zato ni sukumu. Jer to nije tako jednostavna priporuka. Dakle, ta dva elementa su usko povezana, a povezana su vjerojatno i sa špekulacijom hoće li dobiti ili neće dobiti poticaj za kogeneraciju. Jer ako ne bi dobili za kogeneraciju, onda bi se čupali na noćnu razliku reverzibilne struje, reverzibilno pridobivene struje. Dakle, čitava ta priča je problematična s koje god strane zahvatite, osim što se 7 godina odvijala u mraku, ja nisam mogao, kad su me ljudi pitali oko toga, ja nisam mogao nikako doći do studija. Nikako, da nisu drugi ljudi iščeprkali kako to zvane, ja ne bi uopće imao uvida, a već je tobože održana javna rasprava u Hrvatskoj. A ja nemam nikakve elemente pogledati stvarno stanje, jer ono što se piše sa žeci, to je gola priča. Osim toga, što god je rađeno oko toga, rađeno je u pogledu. Ja ne znam što je uopće rađeno ovdje, kako se kaže transparentno, što otkriva narav investitora i potencijalnih i formalnih, onih koji se sada predlažu ili se hoće predstaviti. I čitava stvar da ničeg drugog nije bilo na taj način. Ali kažem, ako sve ove elemente, potpuno neprihvatljivost pogona, uključujući Brdovo, ja se pitam, zbog čega bi sada Hrvatska dala nekome resurs Brdovo, kad ima HEP svoj projekt korito? Gdje je logika? Gdje je logika? Zbog čega bi se proračun Republike Hrvatske trebao osloboditi na silu zarade koju može imati iz reverzibilne elektrane korito i pokloniti zaradu na Brdovu nekome bez veze ko će to odnijeti ne znam kako. A naši mladi ljudi u stotinama tisuća idu van, nema posla, nema investicijskog novca, nema za zdravstvo novca, nema za školstvo novca, svuda se lupe u proračunu, a mi bismo sada kao šejci poklanjali nekome reverzibilnu elektranu. Tko je tu lup? To je neprihvatljiva ideja. A vraćamo se neprestano na to, da treba definirati nacionalni resurs i treba ga proglasiti neotuđivim i nedodirljivim. Onda ovakvi avanturisti i kolonijalni razbojnici neće niti dolaziti. Oni su dakako nanjušili krv i idemo. Ako prođe, prođe. To je čitava logika. I ako se to dogodi, mi smo sami sebi. Evo, kao što sam obećao, ja ću se vratiti na veliku riječ investicija. Kao što znate, mi smo prije 3 dana gospođi ministrici Tadić radi ove ključne riječi uputili otvoreno pismo. Dakle, ovdje se govori o velikoj investiciji koja bi trebala biti gospodarski spas Cetinske krajine. Čisto da rasvijetlimo što bi ova investicija u navodnike značila za postojeće investicije samo u općini Hrvace, da ne govorimo dalje. Dakle, u općini Hrvace razvijaju se 2 velike postojeće investicije. Jedna je investicija Hrv, koja je vlasnik tvrtka Mesnice Lovrić. Ta tvrtka već sad zapošljava 70 ljudi. Oni su razvili cijeli projekt Hrv, u kojem bi se kroz iduće 2 godine trebalo otvoriti 5 velikih proizvodno-prerađivačkih postrojenja koji bi otkupljivali ekološki proizvedenu hranu iz okružja u Cetinskoj krajini, prerađivali na ekološki način i brendirali kao domaći proizvod Dalmatinske Zagore. To je kompletno osmišljen projekt, čak je i ovaj znak Hrv koji je napravio Boris Ljubičić već zaštićen. A cijeli projekt je zapravo, u projektu su zaštićene i 3 patenta.
taj projekt na neki način može biti uzor razvoja hrvatskog gospodarstva u manjoj lokalnoj sredini. Taj projekt u iduće 2 godine trebao donijeti 170 novih radnih mjesta. On je otprilike u prvoj trećini završen. Dakle, to je ozbiljan projekt koji je u realizaciji. Drugi projekt je projekt tvrtke Purex. Tvrtka Purex već sad proizvodi i prerađuje pureće meso, proizvodi u području općine Trilj, prerađuje u području općine Sinj i općine Hrvace. Već sad zapošljava preko 150 ljudi, kroz iduće 2 godine širenjem upravo u općini Hrvace otvorila bi novih 100 radnih mjesta. Vrlo bitno za cijelu priču je, ovdje je jedan formalni detalj. Obje ove tvrtke temelje cijelu priču i projekt Hrvi Purex na onom ekološkom znaku bio njemačkom. Jer i tvrtka Purex već sad izvozi preko 90% svojih proizvoda u Njemačku. Formalni uvjet za taj znak, sad citiram gospodina koji je vlasnik tvrtke Purex, a nisam provjerio, moram se ograditi, a on kaže da je njegov formalni uvjet za taj znak da ne postoji elektrana jača od 120 MW u krugu 30 km. Dakle, bez uopće ikakvog govora o šteti eventualno ekološkoj termoelektrane, samo jedan formalni uvjet može pokopati ova dva projekta koja vidite da nose 270 radnih mjesta. A da ne govorimo oko već postojećih, dakle u općini Hrvace ima preko 100 registriranih OPG-ova. Meni je, to sam saznao prošli tjedan, bilo mi je apsolutno iznenađenje. Ali zbilja postoji preko 100 OPG-ova, u općini Hrvace postoji preko 30 OPG-ova pčelara. Oni su svi izravno ugroženi ovim projektom. Prema podacima iz općine Hrvace, ovih 100 OPG-ova zapošljava oko 230 ljudi u obiteljskoj proizvodnji. Također, na cijelom potezu rijeke Cetine postoji preko 50 turističkih obrta za turistički i sportski turizam. I oni zapošljavaju oko 120 ljudi. Sad, sva ova radna mjesta ovdje bi de facto ovakvim projektom bila ugrožena. Projekt Hrvi Purex gube automatski temelj za ekološku proizvodnju, jer njihova logika ova projekta je ono što u Europi jako nedostaje, a to je proizvodnja žita na ekološki način, korištenje tog žita u ekološkoj proizvodnji mesa u prehrani stoke i peradi i onda prerada opet na ekološki način te perade. Dakle, oni pričaju priču od početka do kraja čisto ekološki. I Cetinska krajina zato naravno ima uvjete budući da je potpuno netaknuta. Sve ovo skupa bi bilo ugroženo projektom termoelektrane Peruča. Dakle, zato mi smatramo da je ovdje riječ investicija kao velika investicija potpuno kriva. To je jednostavno kriva investicija u tom investicijskom smislu koja će uništiti sve postojeće u našim očima zdrave investicije. A pogledajte ovaj detalj. Elektrana bi zaposlila možda 40 ljudi. Sam Purex 3 puta više zaposlila. Dakle, o takvim investicijama. A zarada od te investicije, koliko bi košta? Može samo jedan koliko je osim. Ovdje je gospodin Vlastanić i malo brzo ne dodijemo Mi imamo još 2 minute priče. Evo, gotovi smo. 2 minute i gotovi smo. Mi još imamo 2 slajda i gotovi smo. Evo, čisto... Evo, još 2 slajda i gotovi smo. Dakle, lokalno stanovništvo, ovo je sad postavio politički problem i lokalno stanovništvo je izrazito protiv. Peticiju Ne daj se Cetino na internetu je potpisalo, evo do danas 15.500 ljudi, 3.500 ljudi na papiru. Narod, dakle Cetinske krajine je protiv, na prosvjedu pretprošli vikend bilo je oko 3.000 ljudi u Sinju na trgu. Pa da se malo i našalimo, sad internetom kruže ovakve slike. Pokazuje prilike prosječan mindset naroda u Cetinu. Druga stvar je što je određen presedan, evo ovdje imamo i predstavnika crkve i to baš iz naše provincije dolje. Koliko ja znam, ovo je od 1991. do danas prvi projekt koji de facto nema nikakve veze s crkvom, a da je crkva jasno, glasno rekla svoj stav protiv. Dakle, ova slika je sa čitanja deklaracije Franjevačke provincije Presvetog Zakupitelja i Franjevačkog samostana Sinj i Franjevačkog instituta za kulturu mira, deklaracije protiv termoelektrane Peruča. I ova slika samo po sebi je određen presedan. Hvala ti Bože da se probudili.
Da ste se. Ja bih rekao, Imali ste na polu ja godina. ako mogu, čekaj, ako mogu, jednu rečenicu Rolka za 17 godina vodi posto. mi smo svoje rekli i vjerujemo da iz ovog rečenog shvatimo istinu. Mi ovdje nećemo. Bolje ikad nego nikad. Hvala svima. Od pozvani 150 zastupnika, prošlo je 6-7, mi bi volili uslika skupa da možemo javiti. On poziv, to nije problem. Što vam kažem ovo? Koje se treba ovdje mi Je za pao cigaru i slikaj. On je slično. Ajde, nemojmo dižati. Ima tu gdjemišta ko će pivo ozada, tu je to mašalo Kad ozada. moraš ali ja popkao. Pa evo ovdje desni, ovdje nema. Možda vi sjeti prije reda uslikama vas. Pa ne, nije dobro, ovaj ko se hoće, nek se slikaju. Ovi koji neće, koji